Sitten edustaja Tonino Picula, 1,5 minuuttia, olkaa hyvä. Hvala. Zahvaljujem izvjestiteljima na predstavljenim stajalištima i svima koji su pregovarali o tekstu zajedničke izjave. U proljeće 2014. Ukrajina je započela s provedbom programa reformi kako bi stabilizirala gospodarstvo i poboljšala životne uvjete građana. Ukrajina i Unija zajednički su utvrdili program reformi. Poznati su podaci o prethodnim isplatama, kao i problemi s isplatom posljednje runde pomoći zbog neispunjavanja svih kriterija. To uključuje antikorupcijske reforme i transparentno trošenje dodijeljenog novca. Ti su uvjeti opravdani, ali potrebno je pozdraviti postignute rezultate u nepromijenjeno teškoj političkoj situaciji u Ukrajini, koja kao da tone na listi vanjskopolitičkih prioriteta uslijed pojave nekih novih kriza. Pozdravljam usvajanje zakona o antikorupcijskom sudu kao važan iskorak u traženim reformama za dobrobit građana Ukrajine. Stoga sutra trebamo glasovati bez potrebe da usvojeni tekst nadograđujemo dodatnim elementima koji bi otvorili međuinstitucionalne procese i dodatno odgodili isplatu. Međutim, podržavam i nastavak praćenja provedbi reformi, osobito kada je u pitanju ispunjavanje uvjeta povezanih s prošlim i budućim programima makrofinancijske pomoći. Radi se o jačanju neovisnog pravosuđa sposobnog za učinkovitu borbu protiv korupcije te jamčenju poštivanja ljudskih prava, što treba biti sadržaj posebnog memoranduma o razumijevanju s Ukrajinom. Makrofinancijska pomoć pomogla bi gospodarskoj stabilizaciji i strukturnim reformama u Ukrajini, našoj važnoj susjedi, zbog čega podržavam novu isplatu. Hvala. Kiitos edustaja Picula. Ja sitten seuraavaksi edustaja Eleonora Forenza, 1 minuutti, olkaa hyvä. Cari colleghi, io sono una terrorista internazionale. Ovviamente non lo sono realmente, lo sono per